Novi edukacijski program Bijeg iz Alcatraza kreće u Ruinu u septembru i on je praktični priručnik kako se osloboditi, kako izaći iz odnosa sa narcisima, sa manipulatorima. On se pokazao kao potreba, a temeljem mog iskustva u praksi. Koncipiran je u tri modula. Prvi modul se odnosi na razumijevanje narcisoidnog poremećaja, drugi modul se odnosi na faze oporavka i treći modul na samo iscijeljenje. Ovaj edukacijski program će vam donijeti svijest o sebi, svijest o vlastitoj vrijednosti, svijest o tome gdje su vaše granice, kao i praktične alate kako postaviti i braniti svoje granice. On vas izbavlja iz emotivnog zlostavljanja tako što e, vam pomogne izgraditi sebe i pronaći onu sebe koju ste možda zanemarili i stvara preduvjete za jedan slobodniji, potpuniji život kakav ste od uvijek zaslužili. Prijave su otvorene, javite mi se i družimo se u rujnu. Vidimo se!